Duž 40 km od Beča do Bratislave prostire se nacionalni park Donauauen, bivše lovište carske obitelji. Središnja sila tog parka je rijeka Dunav. Ovo područje s poplavnim šumama najprirodnije je u cijelom gornjem toku Dunava. Jedino ono nije pregrađeno branama hidroelektrana. Nastojimo očuvati njegovu veliku vrijednost. Ne interveniramo u šume, ali potrebne su nam mjere za obnavljanje same rijeke. Dunav je reguliran od kasnog 19. stoljeća. Promijenjen je njegov sistem. Naravno da se ne možete vratiti u daleku prošlost, u doba velikih poplava. No u zadnjih 20 godina promišljanja i rada shvatili smo da postoji mnogo prostora i mjera koje možemo poduzeti kako bismo vratili prirodnu dinamiku rijeke. Rezultat je nacionalni park koji raste, sad već do 9300 hektara. Nakon što je više od stoljeća bila Austro-Ugarskim kanalom, rijeka ponovno postaje živi prostor na kojem buja populacija ptica, riba, insekata i drugih živih bića. Jako sam sretan što smo počeli s restauracijom rijeke. Prije proglašavanja ovog područja nacionalnim parkom prevladavala je ideja da rijeke treba popravljati, regulirati. A sada i inženjeri razmišljaju kako dati rijekama više prostora. Ta promjena u razmišljanju vrlo je važna za budućnost. Sve što smo do sad radili potpuno je pogrešno, tvrde znanstvenici. Sabijanje rijeka u ravne kanale, isušivanje rukavaca i sjeća šuma dovode do gomilanja i ubrzavanja vodene mase. Kada padnu obilne kiše, a to se u vremenima klimatskih promjena događa sve češće, rijeke su poput bombi. Potvrđuju to prizori iz Gunje, gdje je prije 2 mjeseca pukao nasip. Ukoliko dođe do poplave, močvarno stanište je to koje će uzeti tu vodu, primiti u sebi i neće biti ugrožena naselja koja se nalaze oko tog područja. Ako dođe do pucanja brane, kao što je došlo, na primjer, sad u 5. mjesecu, nažalost dogodilo se to što se dogodilo i puno ljudi je bilo zahvaćeno tom poplavom. Za sprečavanje takvih scenarija u Austriji je u proteklih 20 godina uloženo oko 50 milijuna eura. U saveznoj državi Koruškoj na nekoliko mjesta prošireni su tok i ekosustav rijeke Drave. Znanstvenici iz srednjoeuropske regije ističu obnavljanje prirodnih retencija na Dravi i Muri kao primjer onoga što bi trebalo činiti i u Hrvatskoj. Europska unija izdašno sufinancira takve projekte. Zajam Europskog fonda za očuvanje okoliša, LIFE, osigurava vam 50% sredstava. Ostatak mora doći iz nacionalnog budžeta. Projekti koji traju nekoliko godina koštaju do 4 milijuna eura, ali ima i mnogo skupljih. U Hrvatskoj za sad imamo svega nekoliko mjesta na kojima se događa prirodna retencija. Imamo retenciju u Lonjsko polje, imamo Kopački rit, imamo Crnu Mlaku, koja je isto dakle, tu u blizini Zagreba. I njih dakle, prirodno koristimo da ljudi ni ne znaju da ih koristimo. Znači, kad dođe vodeni val, otvara se ta brana ili se samo prelazi ta razina kao na primjer u Lonjskom polju i voda ulazi unutra i nizvodno je stanovništvo zaštićeno. Kada se u Austriji prije 40 godina pojavila generacija spremna fizički se suprotstaviti regulaciji Dunava, u Hrvatskoj je riječ ekologija još bila egzotičan pojam. Zaostatak u tom tipu svijesti još se osjeća, što ne znači da ga ne možemo smanjiti.